Za početak bi htjela iskomentirati vijest koja je jučer došla u medije i to niti 30 dana nakon što smo ovdje u Saboru doslovno intervenirali na tematskoj sjednici Odbora za zdravstvo i Odbora za obitelj, mlade i sport, sramotnoj i spornoj tematskoj sjednici koja je navodno trebala razgovarati o transrodnim osobama, a zapravo se svodila na njihovu daljnju diskriminaciju, na koju su pozvani kvazi stručnjaci, zapravo ekstremistički propali političari, i gdje smo zapravo skupa sa stručnjacima morali demantirati lažne navode, lažne brojke itd. koje su se tamo iznosile. Unutar ovih 30 dana svjedočili smo poplavi transfobije u javnom prostoru, po društvenim mrežama itd. da bismo jučer saznali zapravo skandaloznu vijest da je Vijeće za elektroničke medije dodijelilo značajna sredstva i to iz fonda iz kojeg bi se sredstva javna trebala dijeliti za promicanje pluralizma i raznolikosti i koja bi se trebala dijeliti za poticanje svjesnosti o ravnopravnosti spolova i najviših ustavnih vrednota, da su značajna sredstva dodijeljena udruzi U ime obitelji. I to na sljedeći način. Više od 3000 eura tog javnog novca dodijeljeno je udruzi U ime obitelji koja se želi baviti istraživanjem takozvane epidemije transseksualizma u Hrvatskoj. Dakle, prvo, demantirano je od strane samog Ministarstva zdravstva i od strane stručnjaka koji se bave transrodnim osobama da ne postoji epidemija transrodnosti. A kolegici Markić koja vodi udrugu i koja je završila i sama medicinu, poručujem da pročita knjige ponovno, jer transseksualizam isto kao takav ne postoji, govorimo eventualno o transrodnosti, rodnoj disforiji, koja, ponavljam, ne postoji epidemija iste. Drugo, dodijelili su im više od 7000 eura za poticanje istraživačkog novinarstva. Dakle, udruzi koja opetovano iznosi laži i lažne brojke i lažne činjenice koje su višestruko demantirane od strane stručnjaka i od strane samih institucija, dakle, takvoj udruzi se dodjeljuju novci da bi se bavila istraživačkim novinarstvom. Mi pozivamo Vijeće za elektroničke medije da podhitno revidiraju svoju odluku i da povuku, to je zaista izrazito sporno, i mi ćemo se truditi i kroz parlament i kroz naš odbor u kojem imamo članicu Jelenu Miloš, dakle, ako Vijeće za elektroničke medije ostane pri svojoj odluci, kroz naše parlamentarne mehanizme pozvati zapravo cijelu agenciju na odgovornost što se tiče ko su članovi i na temelju kojih kriterija oni te odluke donose. Možda povodi u Zagrebu, malo vidjeli smo najprije 15% poskupljenje, pa 7%, pa sada čini se ništa, je li to na neki način Mislim, ja ne bih rekla da je to blamaža. Gradonačelnik je jasno rekao već u prvom, a jučer i VD trenutnog, dakle, VIA, VD šefa, dakle, voditi ono, da je došlo do nekih propusta u proceduri i da sukladno tome žele taj proces sa vijećem početi iz početka. Ja mislim da je to najbolje i za javni interes grada i da je to sve u redu. Ali uprava mislim da to, da je isto tako kompetentnija da vam to komentira. Čisto vidjeli smo jučer pismo predsjednika Republike, poziva premijera da sjedu za isti stol, čini se ništa od toga, ali je li to šteta i za državu općenito s obzirom na njihovu mogućnost suradnje? Mi opetovano ponavljamo, sada pričamo već godinama, o tome da dvije najviše institucije u državi moraju naći načina da komuniciraju. Ove, rekla bih, natruhe korektnog ponašanja koje smo imali prilike vidjeti, su sigurno koračicu u dobrom smjeru, ali obzirom na povijest tog odnosa kojem, nažalost, svi prisilno svjedočimo već nekoliko godina, jasno je da će biti potrebni puno ozbiljnije namjere i s jedne i s druge strane i puno ozbiljniji iskoraci da bi se taj odnos doveo do one razine koja je potrebna da građani ove zemlje ne bi trpili štetu. Ja naravno pozivam još jednom i predsjednika Vlade i predsjednika Republike da zakorače u tom smjeru hrabro. Ja bih pitala oko vladinih mjera, očito će se paket produljiti, ovaj postojeći, neće biti taj dohodovni cenzus, nema rata s trgovcima. Jeste vi zadovoljni s takvim paketom, je li to uoči izborne godine, odnosno uoči izbora?
Da, mi smo i kad je donesen prvi paket govorili da je zapravo sporno to da mjere nisu dizajnirane preciznije i da nije bolje odmjereno da oni kojima je najpotrebnije i koje kriza najviše pogađa i dobiju najviše, nego da se one horizontalno jednako svima daju, jer na taj način em trošite više proračunskih sredstava, em date manje siromašnima od onog koliko bi im inače mogli dati, em podržavate inflaciju jer ni na koji način ne zaustavljate trošenje. No sad vidimo iz jučerašnjih izjava premijera da je to tako zato što gospodin Plenković, njegova vlada, ministarstva i državni aparat nemaju pojma koliko ko u ovoj zemlji posjeduje i smatramo da je to doista poražavajuća vijest i da osim što će to utjecati na to da oni ne mogu kreirati adekvatne mjere, to vam između ostalog znači da mi ne možemo niti razmišljati, odnosno Andrej Plenković sigurno o tome ne razmišlja, već je skoro 8 godina premijer, o bilo kakvoj poreznoj reformi koja je ovoj državi potrebna, niti o bilo kakvoj pravednijoj raspodjeli poreznog opterećenja, ako nemamo pojma tko u ovoj zemlji što posjeduje i tko zapravo ima novac ako nema. A kome to ide na ruku? Pa naravno, upravo onima koji imaju najviše, a porez ne bi plaćali. Ja bi se čak dala kladiti kako ta raspodjela ide i po stranačkom ključu. Smo gotovi.